Evo, mi smo ispred Ford Fiesta, je li to znakovito? Pa, Ford Fiesta je zvijezda Fordove game već nekakvih 42 skoro godine. Nije posebna zvijezda našeg štanda. U ovom trenutku ja bih čak se usudio reći da su automobili mrvicu u drugom planu. Zašto? Zato što je Ford od danas lansirao projekt petogodišnjeg punog jamstva za sva naša vozila u cijeni uračunato kod osobnih i uz mogućnošću dokupljivanja kod lakih komercijalnih vozila. Tako da bih rekao da u ovom trenutku taj kompletan, ajmo reći, projekt promjene brand statusa Forda iz onog flotnog dobavljača do brenda koji se ponovno vraća na tržište privatnih kupaca, na tržište srednjih i malih flota, to je nekako naša zvijezda. Ali naravno, Fiesta sa cijenom od 89.900 kuna, 5 godina jamstva, koje ne bi kupio? A od ostalih pogodnosti što se tiče cijena, što bih izdvojili? Pa, apsolutno svi automobili su za vrijeme trajanja autošova i naravno nekoliko dana kasnije pokriveni određenom vrstom akcije. Možda je najzgodnije za spomenuti modele Mondeo i S-Max, koji su, ajmo onako reći, menadžerski automobili ili automobili za ljude sa više djece, koji su pokriveni jednom lijepom akcijom, ono, financiranje sa 0% kamata, na polovine, trećine, ali ovog puta i na četvrtine. Tako da mislim da to nema baš puno brendova u ovom trenutku i mislim da je ponuda jako zgodna. Postoji posebna lista lakih komercijalnih vozila sa posebnim cijenama, gdje je u ovom trenutku produljeno jamstvo poklanjamo, odnosno uračunato je u cijenu. Isto tako imamo posebne cijene za model Focus koji je u ovoj jednoj izlaznoj godini. I kažem, apsolutno svi modeli koje imate na Autoshow na našim web stranicama možete naći posebne akcijske uvjete.